Hrvatska reprezentacija do 19 godina okupila se pred polazak u Portugal na završni kvalifikacijski turnir za odlazak na Europsko prvenstvo koje se održava ovog ljeta u Gruziji. Unatoč tome što je Hrvatska bila prvi nositelj u ovoj fazi kvalifikacija, ždrijeb nam nije bio naklonjen. Protiv domaćina Portugala Hrvatska otvara svoj nastup na turniru i taj će susret pokazati smjer u kojem će izabranici Ferde Milina krenuti u svojoj avanturi na krajnjem zapadu Europe. Nakon tog dvoboja slijede teški okršaj s Turskom i Poljskom. Također treba istaknuti kako će plasman na završni turnir osigurati samo pobjednik skupine. Sigurno da svi smo motivirani za te kvalifikacije, ali ipak to je jedan korak do europskog prvenstva i mislim da smo svi maksimalno motivirani i da idemo tamo pobijediti i proći dalje. Svi jedva čekamo, očekuje nas jako teška skupina, ali mi smo generacija koja je prije pokazala da možemo, dosta toga smo napravili, tako da ulazimo bez straha i nadamo se prolasku na europsko prvenstvo. Naši mladi reprezentativci putuju u utorak, a prvu utakmicu igraju već u četvrtak u Passos de Ferreira protiv Portugala. Nakon leta Zagreb-Porto s presjedanjem u Frankfurtu, mladi vatreni smjestili su se u Ofiru, mjestaštvo 50 km sjeverno od Porta i to mjesto bit će njihova baza narednih tjedan dana. Ubrzo nakon dolaska u hotel odradili su prvi relaksacijski trening, a dočekalo ih je vedro vrijeme s ugodnih 15 stupnjeva u zraku. Mi smo očekivali ovako da će biti ovako i dobar teren i vrijeme i sve i tako nas je dočekalo. I mislim da samo tu lagano, nemamo šta ni igravati puno jer imamo dva dana samo prije utakmice, igramo već preksutra i mislim da što napravimo tu da je to zapravo. Jako smo stvarno zadovoljni od terena, sve kako treba. Mislim i pričao sam o tome da će biti odličan teren i sve konstrukcije, tako da sve je super i uživamo u svakom treningu. Uvjeti su ovdje stvarno super, mislim je zadovoljstvo igrati ovdje na ovakvim terenima. Misli su usmjerene na prvu utakmicu i taj nastup se očekuje s velikim iščekivanjem. Neki naši igrači poznaju portugalski nogomet i mogu procijeniti protiv kakvog protivnika će Hrvatska igrati. Portugal je jaka momčad, kao što sam rekao, proanalizirali smo ih. Ne znam, ja sam isto dao neke savjete za neke igrače koji igraju tu u Benfici i nadam se da će sve biti u redu. Protiv domaćina je uvijek najteže igrati, to je još prvu utakmicu, a s tim da smo mi njih izbacili još prije godinu. Tako nešto. Izbacili smo ih iz elitnog kola, nisu prošli na europsko prvenstvo, mislim da će oni biti posebno napaljeni na nas i pokušati da će sve od sebe da nas pobjede. Navikli smo na velike utakmice, tako da nema ikakve treme i da čekamo da počne prva utakmica i radujemo se tome. Igračima preostaje još jedan dan treninga, a onda napokon kreće ono što su dugo čekali. Iznad svih Hrvatska!